srdačan pozdrav. Zahvaljujem se svima što ste se odazvali na ovu večerašnje ovo druženje koje organizira uprava nogometnog kluba Široki Brijeg već tradicionalno. Ovdje želim pozdraviti sve ljude koji daju bilo koji doprinos za sport, pa tako i za nogomet, od ljudi u upravi i stručnom stožeru koji vodi ovaj nogometni klub, do svih evo, ljudi koji podupiru ljude iz institucija, iz sfere gospodarske, ljude koji sponzoriraju, jer bez toga svaka ne bi Široki Brijeg nogomet mogao ni funkcionirati, ni postizati uspjehe i rezultate već evo dugi niz godina kao što ih postiže. I ove godine nogometni klub i Široki Brijeg blizu je ostvarenja svoga cilja pasiranja u europska, neka od europskih natjecanja, a to je bio plan na početku i čini mi se da smo vrlo blizu tog cilja. Mislim da s obzirom da ipak Široki Brijeg sredina tolika koga je, znamo svi da nije velika, ovo što postižemo i u nogometu i ostalim sportovima je možda se nazvati slobodno jedno veliko sportsko čudo, jer u ovoj protekloj godini, pa i u ovoj već ima određenih rezultata u pojedinačnim sportovima, pa imamo evo čak i svjetskog prvaka. Tako da to govori o tome da ljudi jednostavno znaju da sport, koliko sport važi u životu mladih ljudi, pa smo u tom pravcu evo, i stvaramo i uvjete da ti mladi ljudi u ranoj fazi mogu pokazati te svoje talente. I rezultati ovi koje danas postižemo su svakako rezultat tog rada i zato i ovom prilikom još jednom čestitam svim ljudima koji na bilo koji način podupiru sport. Ovu večerašnju večer nismo zamislili da za velike govore, rečeno je samo da ja kao predsjednik kluba vas pozdravim i tu će, što se tiče nekih velikih govorancija, to i završiti. Cilj nam je u svakom slučaju da se okupimo, da se vidimo, da se družimo i da razgovaramo o svemu, svakako i o našem i o nogometu, i trebamo svakako i dalje potruditi se da zadržimo razinu i uspjeha i organizacije, pa čak je i podignuti, ako se može, i za stepenicu više. Ja sam uvjeren, ako se dobro organiziramo u svakom pogledu, da to mi možemo. A znamo svi, biti u konkurenciji sa ovim velikim sredinama da nije lako, ali dokazali smo do sad da možemo. I u tom pravcu ja vam želim da u večerašnju večer ovdje ugodno provedemo i želim vam svako dobro i uživajte. Živaj, hvala!